Iz Jeruzalemskih kateheza, kruh nebeski i čaša spasenja. Gospodin naš Isus Krist one noći kad bijaše predan, uze kruh i zahvaliv, razlomi ga i dade učenicima svojim govoreći: uzmite, jedite, ovo je moje tijelo. I uzevši čašu zahvali reče: uzmite, pite, ovo je moja krv. Kad je on o kruhu izjavio i rekao: ovo je moje tijelo, tko će se osuditi da i dalje dvoji? A kad je on ustvrdio i rekao: ovo je moja krv, tko će ikad posumnjati i reći da to nije njegova krv? I stoga i sa svim osvjedočenjem primajmo kao Kristovo tijelo i krv. Jer u liku kruha daje ti se tijelo, a u liku vina daje ti se krv, da primivši tijelo i krv Kristovu postaneš istoga tijela i iste krvi s njim. Tako postajemo i kristonoše, jer se njegovo tijelo i krv šire našim udovima, te, prema blaženom Petru, postajemo dionici božanske naravi. Jednom je Krist, raspravljajući sa Židovima, govorio: ako ne budete jeli moje meso i pili moju krv, nećete imati života u sebi. A budući da oni nisu na duhovni način shvatili što je bilo rečeno, sablazniše se i okrenuše mu leđa, misleći da ih spasitelj potiče na mesožderstvo. I u Starom zavetu postojahu postavljeni hljebovi, ali kako su pripadali Starom zavetu, dođoše kraju. A u Novom zavjetu imamo kruh nebeski i čašu spasenja, koji posvećuju dušu i tijelo. Kao što kruh odgovara tijelu, tako se i riječ slaže s dušom. I zato ne gledaj na to kao na obični kruh i vino, jer su po Gospodinovoj izjavi tijelo i krv Kristova. Ako te na ono prvo i navodi tjelesno opažanje, neka te vjera drži čvrstim. U tom poučen i prožet čvrstom vjerom, da što izgleda kruh, nije kruh, iako je to po ukusu, nego tijelo Kristovo. I što izgleda vino, da nije vino, iako bi okus to htio, nego krv Kristova. I imajući pred očima što je nekoć o tome u psalmima govorio David: i kruh krijepi srce čovjeku, da mu lice od ulja sja radošću. Učvrsti srce, primajući taj kruh kao duhovan, i razveseli lice duše svoje. Oda držiš to lice otkrito u čistoj savjesti, promatrajući slavu Gospodnju kao u ogledalu, te ideš iz slave u slavu, u Kristu Isusu Gospodinu našemu, kojemu je čast i moć i slava u vijeke vjekova. Amen.